Što je ozljeda koja se ponavlja? Ponavljajuća ozljeda naprezanja nastaje kada osoba koristi isti dio svoga tijela kako bi obavljala zadatak iznova i iznova. Sindrom karpalnog tunela obično se smatra kada se razmatraju povrede koje se ponavljaju. Netko također može ozlijediti vrat ili leđa tako što neprestano nepravilno sjedi ili suši oči tako što bulji u monitor ili čita sitni otisak cijeli dan. Povremene povrede od naprezanja mogu oštetiti živce, mišiće ili tetive. Dugotrajna ozljeda može uzrokovati da osoba izgubi kontrolu nad dijelovima tijela. Iako se pomoću miša ili tipkovnice računala često smatra glavnim krivcem za ponavljajuću ozljedu od naprezanja, svako neugodno ili ponavljano kretanje može dovesti do ozljede. Na primjer, pekari kruha su pod rizikom od sindroma karpalnog tunela od gnječenja tijesta za kruh redovito pijanist ili gitarist može doživjeti ponavljajuću ozljedu od napetosti uslijed uzastopnog zveckanja žica gitare ili pritiskanja tipki klavira. Žene su češće od muškaraca razvile određene ponavljajuće ozljede, uključujući sindrom karpalnog tunela. Uobičajeni simptomi ozljede, ponavljanja naprezanja uključuju ukočenost u rukama ili rukama, spaljivanje ili ekstremne stalne bolove u zahvaćenom području i gubita koordinacije. Neki ljudi mogu otkriti da su postali nespretni, da lakše spuštaju stvari ili jednostavno ne mogu dobro uhvatiti predmete. Jedna vrsta ponavljajućih ozljeda zbog istezanja, prsta okidača, uzrokuje da se prsti osobe ukrste i ostanu zaključani u savjenom položaju. Ako je dopuštena povreda naprezanja bez liječenja, Osoba može izgubiti sposobnost normalnog funkcioniranja. Ovisno o tome kako to utječe na njegovu sposobnost za rad, možda će morati napustiti posao i možda će imati problema s pronalaženjem novog. Svakodnevne aktivnosti, poput otvaranja posude ili okretanja gumba, mogu postati teško ili nemoguće. Jedan od najboljih načina za liječenje bilo koje vrste povreda koje se ponavljaju je da se spriječi Posebno dizajnirane tipkovnice računala mogu smanjiti pritisak na središnji živac i smanjiti mogućnost sindroma karpalnog tunela. Pomoću miješalice za miješanje tijesta za kruh možete smanjiti naprezanje na zapešćima. Pravilno sjedanje u stolici i izbjegavanje neugodnih položaja može spriječiti naprezanje vrata i leđa povećenje veličine teksta na zaslonu računala ili čitanje knjige velikog otiska može smanjiti stres na oči. Ostali tretmani za stresne ozljede uključuju odmaranje zahvaćenog područja u određenom vremenskom razdoblju ili vježbe za jačanje mišića. Neki ljudi će možda morati nositi udlagu za zglob ili zadnju narukvicu. Teškim slučajevima može biti potrebno kirurško liječenje kako bi se riješio problem